Dobar dan poštovani gledatelji i dobrodošli u prvu ovogodišnju emisiju Tura kulture. Udobno se smjestite jer vas očekuje 25 minuta posvećenih ovotjednim kulturnim događanjima sa područja Krapine, ali i Zagreba. Pogledajte što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. U ovotjednoj emisiji Tura kulture pogledajte. U Krapini je održana poetska večer Krapinska božićna priča. Dodijeljene su Ulupuhove nagrade za 2018. godinu. U Tehničkom muzeju Nikola Tesla otvorena je izložba pod nazivom Astronomija na dodir. U Gradskom kazalištu Žar ptica sve je spremno za manifestaciju pod nazivom Nema zime u Žar ptici. A u intervju tjedna razgovarali smo s književnicom Nives Madunić-Barišić. U podrumu Župnog dvora u Krapini je u organizaciji Društva za kajkavsko kulturno stvaralaštvo te krapinskog župnika Tomice Šestaka održana osma po redu glazbeno-poetska večer pod nazivom Krapinska božićna priča, na kojoj su stihove zagorskih pjesnika interpretirali i poznati glumci. Slijedi rubrika Glazbena kultura. Krapinska božićna priča koju organizira Društvo za kajkavsko kulturno stvaralaštvo u suradnju krapinskog župnika Tomice Šestaka postala je tradicionalna priredba koja se održava u Krapini krajem godine. Red glazbe, red božićne kajkavske poezije, mislim da je to nešto najljepše kaj se može u ovim blagdanskim danima susresti, pogledati u ovom ugođajnom, lijepom prostoru koji pobuđuje emocije na svakog iz naše publike kogod dođe i kogod evo je prvi put tu, dolazi i dalje. Koliko izvođača obično nastupa, koji su to izvođači? Otprilike 10 izvođača, imamo nekoliko dramskih umjetnika, ove godine nas posebno veseli da su tu i naša dva studenta Akademije dramskih umjetnosti, Krapinčani Dea Presečki i Martin Grđan, eto po prvi put na božićnoj priči. I tu su naši renomirani dramski umjetnici Biserka Ipša i Adam Končić koji evo, s veseljem se odazivlju i s nama su u ovim lijepim danima. Od vokalnih solista imamo stalnu postavu naših pjevača koji su i vezani uz festival kajkavskih popevki. To su Gordana Ivanjek Tušek, Ivara Nogajec, Inkret, Ela Inkret, evo njezina kćer ove godine će i u duetu nešto otpjevati, dakle zajedno. Mirko Švenda Žiga, Međimurec koji uvijek rado pjeva kajkavsku popevku, Lucija Jelušić, sopranistica, mlada, vrlo talentirana, eto, tako da nas posebno veseli da okupljamo festival kajkavskih popevki u malom. Nalazimo se u jednom prostoru koji odiše toplinom. Što zapravo znači za vas Krapinska božićna priča? Pa prije svega to je događanje u mojoj župi, kod našeg veličasnog Tomice. Tu smo već tradicionalno poduži niz godina. Okupljamo se u božićno vrijeme i župan i župe Krapina, prijatelji župe Krapina, prijatelji našeg veličasnoga. Dio ljudi koji su dio glazbene obitelji oko Tjedna kajkavske kulture i Krapinskog festivala i mi koji to na neki način i privatno, obiteljski, a onda i glazbeno i javno koliko je to moguće podržavamo. Vi ste, možemo reći, česti, rado viđen gost u Krapini. Jak ste iz Međimurja? Pa je, hvala Bogu da me zoveju. Mi smo svi brati po jeziku i volim doći u Krapinu, publika me voli i ono, pjevačima je svima drago kad si složiš publiku. Ja sam, kako bi se to reklo, složiš taj jedan krug svoje publike i hvala lijepa da me podržavaju i hvala za pozivu. Da, volim doći u Krapinu. Prvi put ste ovdje, što vam znači zapravo Krapina? Jako sam sretan da sam se konačno ove godine mogao odazvati, jer Krapina je moj grad. Pa u Krapini, evo, 12. godina je pred nama i imamo naš prekrasan glumački festival. U Krapini sam 2001. prvi put otpjeval pjesmu Strele ljubavne na Krapinskom festivalu. Znači nije samo suradnja s ovim gradom, nego je jedna ljubav. Povodom 68. godišnjice od osnutka Ulupuha i pod pokroviteljstvom Gradske skupštine grada Zagreba, u Staroj gradskoj vijećnici održala se dodjela Ulupuhovih nagrada u 2018. godini. Slijedi rubrika Presje kulture.
Nagrade Hrvatske udruge likovnih umjetnika primijenjenih umjetnosti ULUP-u već se tradicionalno dodjeljuje krajem godine, a ove godine dodijeljene su na svečanosti u Staroj gradskoj vijećnici na kojoj su uz brojne nagrade proglašeni i počasni članovi ULUP-uha. Zadovoljstvo nam je da nam Gradska skupština Grada Zagreba pruža priliku i prostor da te nagrade dodijelimo u ovakvom svečanom okruženju, primjerenom značaju koju te nagrade sa sobom nose i nadamo se da ćemo to moći tako upriličavati i dalje. Kriteriji za dodjelu nagrade su, naravno, kad se radi o nagradi za životno djelo, ukupni doprinos, ukupni opus autora, njegov značaj u hrvatskom kontekstu, a i u širem međunarodnom. ULUP-uh je brojna udruga, imamo više od 1500 članova i uvijek je u konkurenciji jako velik broj imena. Naravno, među njima ima puno zaslužnih, itekako zaslužnih osoba i uvijek je taj odabir autora kojem ćemo dodijeliti nagradu za životno djelo najteži. Opet, iznimno mi je drago dodjeljivati nagrade i mladim autorima, jer nekako smatramo da im trebamo, da im na taj način izražavamo podršku i dajemo podstrek u njihovom daljem radu. Nagrada ULUP-uha za životno djelo dodijeljena je scenografu Dragi Turini. Nagrada za najbolji izložbeni projekt dodijeljena je projektu Mare Modul – Keramička staništa za podmorje. Nagrada za najbolji izdavački projekt dodijeljena je projektu Vanda Pavelić-Weinert u 2018. godini, te nagrada za najboljeg mladog umjetnika dodijeljena je Barbari Vujanović, povjesničarki umjetnosti i višoj kustosici Ateljea Meštrović u Zagrebu. Pa istina mi puno znači, jer ova godina je zaista bila mi veoma intenzivna. Tu je knjiga Meštrović i Česi koju smo objavili zajednički muzej Ivana Meštrovića, Hrvatsko-Češko društvo, suradnja sa British Museumom koja je išla i kroz jedan izložbeni projekt i kroz predavanja, a posebno mi je nekako drago jer zapravo sam kustoski počela kroz ULUP-uh, dakle prvu svoju kustosku izložbu sam upravo stvarala u galeriji ULUP-uh, dakle bavila sam se tada sa mladim ilustratorima, tako da je to nekako kao zaokruženo vraćanje na početke. Današnja nagrada je, što se mene tiče, dodijeljena za najbolji izdavački projekt ove godine. To je nagrada ULUP-uha. Taj projekt je monografija Vanda Pavelić-Weinert. Tu sam knjigu radio u koautorstvu sa akademkinjom Martinom Petranović. Vanda Weinert-Pavelić imala je dvije struke. Bila je jedinstvena osoba, ali dvije struke, bila je kostimograf, a isto tako kustos Muzeja za umjetnost i obrt na zbirci mode i tekstila. Kad sam ja bio mladi kustos, ona je bila starija generacija, poznavao sam je, surađivali smo i zato su me pozvali da napišem svoj dio ove knjige. Dobio sam nagradu za najbolju samostalnu izložbu u 2018. godini i to je prvi puta da ULUP-uh dodjeljuje takvu nagradu. I eto, ove godine su to dali meni, stvarno se nisam tome nadao i to je bilo kad sam saznao baš prekrasno iznenađenje, pogotovo jer se radi o dvije nagrade. Osim navedenih nagrada, uručena je pohvala za najbolju samostalnu izložbu Blockhead Disoriented Series, autoru Marku Zubaku. A priznanje za poseban doprinos udruge dodijeljeno je likovnoj kritičarki Višnji Slavici Gabout. Počasnim članovima proglašeni su umjetnik Marko Zubak, povjesničar umjetnosti Zdenko Tonković i fotograf Miroslav Arbutina Arbe. Kako su se mijenjala saznanja u astronomiji kroz povijest, te koliko su neka dostignuća bila od velike važnosti, možete provjeriti u Tehničkom muzeju Nikola Tesla, gdje je otvorena izložba pod nazivom Astronomija na dodir. Slijedi rubrika Galerije i zbirke. Izložba Astronomija na dodir, izložena u Tehničkom muzeju Nikola Tesla, posjetiteljima nudi povratak u povijest astronomije sve od početka 17. stoljeća, kada se pojavljuje teleskop, pa sve do dana danas. Izložba je zamišljena kao prikaz tehničkih dostignuća u astronomiji. Dakle, s obzirom da je u muzeju tehnike, a da dosta radimo i popularizaciju astronomije, meni kao autoru izložbe je bilo nekako na prvom mjestu povezati te dvije stvari i zbog toga sam organizirao ovu izložbu. Instrumente koji se nalaze na izložbi su posudile neke institucije poput Geodetskog fakulteta, Zvjezdarnice Zagreb, fizičkog odsjeka PMF-a, Sveučilišta u Zagrebu. A nešto malo imamo i mi
ovdje u depou muzeja i sve to smo dakle odlučili ukomponirati u ovu izložbu. Kako se mjerilo vrijeme u astronomiji, kako su se određivale zvjezdane koordinate, kao i točan položaj na Zemlji, ali i pojava instrumenata poput oktanta i sekstanta, samo su neki od izloženih eksponata koje možete razgledati. Pa dakle, prije svega, nažalost, neke stvari kod konkretno ovog teleskopa nedostaju. Naravno, ipak je tu i zub vremena i kako to često bude, ponekad netko uzme nešto k sebi, tako da neki dijelovi teleskopa nedostaju, on se ne može koristiti za promatranja, ali neki drugi instrumenti, zapravo velika većina drugih instrumenata, se još uvijek može koristiti. Dakle, naravno, danas je to sve puno jednostavnije, ali mogu se koristiti u smislu da se nešto može s njima izmjeriti, da se može nešto s njima vidjeti. Jel? Tako da je zgodno evo, napomenuti da iako su neki instrumenti vrlo stari, čak i neki potječu još sa sredine 19. stoljeća, još uvijek su u funkciji. Tijekom zimskih praznika uz ovu izložbu u Tehničkom muzeju Nikola Tesla održavat će se i interaktivne pop-in radionice pod nazivom Upoznajmo naš postav. Od 2. siječnja do 11. siječnja kolegica naš muzički pedagog Katarina Jurnišin-Kardum pripremila je radionice koje će biti na dnevnoj bazi u trajanju 2 sata. Pop-in, dakle, radionica osmišljena je na način da dođete, uključite se, napravite zadatak, upoznate se sa konkretnim predmetom koja je dnevna tema i idete dalje u razgled muzeja. Dakle, cilj je tim radionicama bio predstaviti pojedine predmete koji su u stalnom našem postavu, znači približiti tehnički muzej onima koji još uvijek nisu bili kod nas, tako da ćemo recimo raditi radionice vezane na zrakoplov, odnosno poznat ćemo zrakoplov Fizir, uz to će djeca raditi zrakoplove od kartona, imat ćemo radionicu o Bubi ćemo predstaviti, dakle malo ćemo upoznati se sa poviješću automobila i predstavit ćemo javnosti naš novi eksponat, to je Volkswagen Buba iz 74. godine. Radit ćemo male autiće na zrak, dalje ćemo raditi radionicu dan i noć, čisti kolega Drvar biti uključen, gdje ćemo malo objasniti sunce i kretanje sunca, zemlja, dakle te pojmove planete, pa će tu isto djeca raditi radionicu. Bavit ćemo se i sa našim rudnikom, gdje će isto sudionici moći napraviti jednu malu maketicu rudnika. Dakle, sve je vezano na naš stalni postav. To su biti kratke radionice, svi su dobrodošli. Dakle, od prvog razreda osnovne škole pa do evo i srednjoškolaca kojima je takvih može doći malo poznat, bit će na raspolaganju kolege kustosi, pa će moći i neka stručna pitanja ako će biti, pokušat ćemo odgovoriti na sva ta pitanja koja će biti ovdje. Izložba Astronomija na dodir kroz predmete, legende i tekstove popularizira i informira javnost o astronomskim instrumentima, ali i educira o važnosti tehnološkog napretka u astronomskim istraživanjima kroz povijest. Izložbu možete razgledati sve do 10. ožujka 2019. godine. U gradskom kazalištu Žar ptica već tradicionalno svake godine za vrijeme zimskih praznika održavaju manifestaciju pod nazivom Nema zime u Žar ptici sa besplatnim kazališnim predstavama za djecu koja praznike provode kod kuće. Slijedi rubrika Kulturna praksa. Zimski praznici već odavno nisu rezervirani samo za dječju igru, jer se u gradskom kazalištu Žar ptica već godinama brinu da djeca mogu uživati i u dječjim predstavama. I to potpuno besplatno na manifestaciji pod nazivom Nema zime u Žar ptici, koja će se održavati od 8. do 10. siječnja 2019. godine. Pa to je sada već tradicionalno, ne bih htio pogriješiti, ali mislim da je negdje 18. i 19. put. Znači, u posljednjem tjednu školskih praznika za svu djecu koja su u Zagrebu, a ne samo za djecu, nego i za mame, i za tate, i za bake, organiziramo tradicionalnu našu akciju gdje darujemo, dakle, besplatne izvedbe djeci, 4 izvedbe darujemo. Karte se mogu preuzeti sat vremena prije početka predstave, ne mogu se rezervirati, to je vrlo važno napomenuti, tako da bi bila nekakva pravedna raspodjela ulaznica, dakle i ove godine nema zime u Žar ptici. U 3 dana mališani će moći pogledati predstave pod nazivom Malena i Klepetan, Kako živi Antun Tun, Indijanska priča i Plava boja snijega. Dakle, vidjet ćemo 4 predstave, počinjemo 8. siječnja, u 17 sati vidjet ćemo Malenu i Klepetana.
Dan poslije na repertuaru su Antun Tun u 11 sati i u 17 sati Indijanska bajka, a dan poslije ćemo završiti, dakle, u 17 sati u 10. u četvrtak je naša Plava boja snijega. Kao kakvim je pred sama riječ, to je dakle za djecu kojeg uzrasta namijenjeno? Pa mi nekako pokušavamo da to bude dosta šaroliko, da to bude i za svaki uzrast, tako da svak može otići na naše stranice pa pogledati da vidi šta je prilagođeno njegovom uzrastu. Recimo konkretno Antun Tun je za jako malene, to je već ovako 3+. Indijanska bajka je možda malo za starije, ali svako može pronaći nešto za sebe. Provoditi školske praznike u kazalištu i pritom se zabavljati s junacima hit predstava možda je idealno za vaše mališane, a gradsko kazalište Žar Ptica sigurno je jedno od najuspješnijih dječjih kazališta u Hrvatskoj, koje je samo u prošloj godini imalo više od 300 odigranih predstava. A nakon manifestacije pod nazivom Nema zime u Žar Ptici, u kazalištu počinju i sa probama predstave Eriha Kesnera Tončik i Točkica, koja će premijeru izvedbe imati sredinom ožujka. Nives Madunić-Barišić je urednica, književnica i dramaturginja iz Osijeka. Uređuje emisije za djecu, stvara radio drame, piše eseje, pa čak i poneke ambiciozne teatrološke tekstove u novinama i časopisima. Autorica je i nekoliko dječjih igrokaza. Iako piše romane za djecu i za odrasle, svoju karijeru poneviše je usmjerila djeci. A u intervju tjedna predstavila nam je i nedavno objavljeni dječji roman pod nazivom Dlakava ljubav. Slijedi intervju tjedna. Dobar dan, Nives. Nekako mi se čini da iako vi pišete i za odrasle, da ste svoju profesiju usmjerili djeci. Pa da, djeca su moja velika ljubav i privatno i profesionalno. Već sam se svojim školovanjem, jer osim što sam dramaturginja, sam i zapravo bila profesorica hrvatskog jezika i tako sam i krenula još kao studentica, odnosno absolventica. Doista jako volim djecu. Pokušavam i sama zadržati malo tog dječjeg u sebi, iz toga vjerojatno i ta želja da se sa djecom nastavim družiti ovako kao odrasla osoba. Pa djeca su to očito i prepoznala i s radošću zapravo prate sve ove vaše nove romane, odnosno krimiće koje pišete i prate sve zgode i nezgode glavnih junaka. Ja sam prvo kao dijete sama voljela čitati romane Ivana Kušana, a on je, mogli bi se ipak reći, nekako predvodnik krimića za djecu u Hrvatskoj. Na njegovim romanima, na njegovom junaku Koku, ja sam odrastala, a sad zapravo kao odrasla osoba volim čitati krimiće, to mi je jedan od najdražih žanrova, volim ih pisati i nekako sam pomislila da bi za djecu zapravo bilo jako zgodno pisati krimiće u kojima je ta napetost nekako toliko dominantna da ih drži i privlači zapravo čitanju, jer danas je teško djecu zapravo dobiti uz knjigu, a da opet s druge strane putem tog krimića mogu ispripovijedati i puno toga što im želim nekako ispričati o životu, o nekakvim odnosima. Novi krimić koji se pojavio zapravo u knjižnicama ovih dana je Dlakava ljubav, dakle ima jednu zanimljivu naslovnicu, zanimljivi naslov, pa o čemu je točno riječ? Zanimljiva naslovnica, sve su naslovnice, autorsko djelo Nike Baruna, koji je od prvog, dakle, romana od Tajne čokoladnih bombona prepoznao te moje glavne junake, inspektora Melkiora, psa sa naslovnice, i njegovu pomoćnicu i prijateljicu, mačku gospođu Gretu. U svakom od ovih krimića oni su nekako nositelji potrage za nečim. U Dlakavoj ljubavi potraga nije za ljubavlju, dakle u tom se romanu svi zaljubljuju. Zaljubljuju se uglavnom pogrešno. Ima samo nekoliko ljubavi koje će na kraju se pokazati dobrima, ali i na njih pada neka sjenka sumnje da nešto s tim nije u redu. Zašto i kako se zapravo pogrešno zaljubljuju, ima nekakve veze pomalo i sa Snom Ivanjske noći koje će djeca kasnije čitati pa će možda prepoznavati nekakve stvari koje su pročitali u mojim romanima. Dakle, ljubav uvijek bude nekakva dlakava, čupava, smušena i treba dobro prepoznati koja od njih je zapravo prava. To je nekakva poruka ove knjige. Dakle, osim što imate životinje i u krimićima, imate ih također i u dječjim predstavama, odnosno igrokazima koji se igraju već skoro više od desetljeća u kazalištima. Dakle, govorimo o kazalištu Žar Ptica i u tvornici Lutaka, pa koliko vam to znači? Pa ja sam kao dijete u jednom
dijelu svoga odrastanja bila okružena životinjama. Naime, iako sam gradsko dijete, rođena u Osijeku, u nekom trenutku moji su odlučili preseliti na selo, što je bio zapravo divan trenutak moga djetinjstva, jer su i moji roditelji kao dvoje gradske djece, sad tada već odrasle, ali još uvijek u duši djece, poželjeli se okružiti životinjama. Taj dio mog djetinjstva očito me jako obilježio, jer su svi naši kućni ljubimci, pa i sve one životinje koje možda ljudi ne smatraju kućnim ljubimcima, to su nekakve kokoši, nekakvi praščići i tako, u našem domaćinstvu zapravo bili ljubimci. Ta ljubav prema životinjama se vjerojatno, ne mogu reći da sam ciljano to radila pišući ove romane, ali negdje čovjeku se ipak to dogodi da to svoje djetinjstvo prenese u odraslu dob i navela me na to da vjerojatno radi to, upravo radi toga su junaci svih mojih do sad napisanih djela su životinje. Pa je tako u kazalištu, eto, mala zelena gusjenica koja nikako ne može povjerovati da će doista se pretvoriti jednog dana u leptira i kao prava tineđerka prkosi roditeljima čak i bježi od kuće jer nije uvjerena da će biti lijepa kao i oni. Ili naša mama je postala zmaj gdje zapravo dvije djevojčice idu u potragu za majkom koja se pretvorila u zmaja jer se razljutila. Dakle, uvijek su tu nekakve životinje, a onaj tko ide s njima je kućni ljubimac i prijatelj žohar. Dakle, životinje i ove manje zanimljive, manje drage su uvijek nekakav pokretač svih mojih priča. Dakle, osim što pišete i za djecu, vi također pišete i za odrasle. Dakle, pisali ste svojedobno i kritike, stvarate radiodrame. Pa što on zapravo od svega toga nekako stvara najveće zadovoljstvo? Pa samo pisanje. Samo pisanje je zapravo moj glavni pokretač u životu. Dakle, dok stvaram i dok pišem, se osjećam nekako najbolje, najispunjenije i ne mogu odvojiti da li je pisanje za odrasle ili pisanje za djecu teže ili mi pričinja više zadovoljstva. Jednostavno, samo stvaranje, sama kreacija je ono što je nekako u tome najvažnije. Vaša kratka priča, svaka priča na svoj način, uvrštena je u antologiju Hrvatske ženske kratke priče. Je, i zanimljivo, i u njoj su dominantne životinje, iako je da. Za odrasle. Da, ona zapravo govori upravo o tom mom djetinjstvu i o tom odrastanju i o mojim roditeljima koji su se prema kući, prema životinjama, prema vrtu odnosili upravo tako sa nekakvom djetinjom razigranošću i uživali zapravo u tom jednom kratkom trenutku, obzirom da smo živjeli u Baranji, u jednom kratkom trenutku nekog posebnog, recimo to, seoskog života. I za kraj nam otkrite, očekuju li možda najmlađi čitatelji uskoro još negdje predstavljanje vašeg novog romana? Pa vjerojatno, ja vrlo često idem po školama i po knjižnicama i tamo predstavljam svoje romane. Znam da sad uskoro idem u Prelog, recimo, u jednu školu gdje će, koliko sam shvatila, doći neke područne škole i tako. I tome se jako, neizmjerno se tome veselim. Susret sa djecom je uvijek najbolji pokazatelj onoga da li čovjek radi dobro ili ne radi i kako djeca to zapravo prime. To je nekako nagrada piscima. Nives, hvala vam puno na razgovor. Hvala vama. Došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno za točno tjedan dana u istom terminu. Do tada, srdačan pozdrav!